ime je Ivana i dobrodošli u moj novi video. Danas imam jedan jako bolji video za vas, a to je make-up rat između mene i moje mame. U tom make-up ratu smijemo koristiti samo ove ovdje proizvode. Moramo napraviti full make-up sa samo tim proizvodima. Jednu stranu šminkam mama, drugu stranu šminkam ja, vidjet ćemo ko će pobijediti. Tako da, možemo u video! Naljeli smo podlogu na cijelo lice, koristili smo običnu BB kremu. A sada tek ide onaj zanimljiv dio. Sada krećem s nanošenjem ovog pudera i korektora. Pošto nemamo mogućnost kontur kreme, morat ću se snaći ovako. Nadam se da će to ličit na nešto, ali uglavnom idem sad staviti ovo pa onda. Nadala sam korektor na dijelove podošnjaka i mjesta gdje imam prištića. Sada bi inače stavila kontur kremu, ali pošto je nemam, pokušat ću s ovim da malo sjaji, ali pokušat ćemo bolje ikako nego nikako. Sada ćemo uzeti ovu četkicu i stavit ćemo ovu odešto najmanje sjaji. Ali mislim da ovo nije baš stvoreno za to. Dakle, kad smo nanijeli to, sada ćemo ga otvorit. Eventualno ako nam bude trebalo highlighter, ali to tek na kraju. Sada ćemo prijeći na obrve. Za obrve koristim ovu olovku s dvije strane. Sada smo malo s korektorom popravili obrve. Zato ih imam jako malo i onda mi ih je teško ocrtavat. Ali evo, sada je to dobro. Sada kad smo nacrtali obrvu, sada ćemo prijeći na onaj malo zeznuti dio. Mislim, zeznuti. Ajmo reći da je zeznuti. Uglavnom koristit ćemo ovu paletu od Revolutiona. Udat ćemo četkicu i sada ćemo probati napraviti dobar look s ovim ovima koji su šarene i malo teško ih je sve ukombinirati, ali mislim da ću uspjeti nešto napraviti. I s tim moram još reći, nemam rumenilo, tako da ću od ovih boja ovdje morati iskoristiti neku kao rumenilo, što će biti malo teže, ali nema veze. Sada ćemo nanijeti ovu ovdje boju. Stavit ćemo je ovdje da naglasimo oko i ovdje i zato ćemo je staviti i na kraj. I sada ćemo staviti malo svjetliju boju, ovu ovdje.
u kut oka ćemo pon u ovaj vanjski kut oka, ponovno ćemo staviti ovu ovdje tamo. To smo sada nanijeli, to izgleda ovako. Sada bi trebala staviti rumenilo. Ali pošto nemamo baš rumenilo, uzet ću ovu ovdje rozu. Stavit ću je malo jer mislim da ima jaki pigment. Zato sam se razmišljala hoću li staviti eyeliner na način da koristim onaj tanki za ocrtavanje obrva, ali mislim moram staviti eyeliner nekako. Tako da ću probati s ovim, zato jer ima točan onaj oblik kod za trokutića koji ima i neke odluke za eyeliner, tako da probat ću sada nešto s tim napraviti. Da, mislim da to neće ići jer se jako puno razmazuje. Tako da ne bi baš izgledalo dobro da imam ovako razmazanu cijelu smeđu crtu. Pošto sam ja smeđa, tako da koristim smeđu olovku za obrve, da je crna, već mi možda nekako i uspjela, ali pošto je smeđa, neće ići. Onda, sada ću ustaviti maskaru, ali prije maskare koristit ću ovaj uvijaj za trepavice. A za usta? Za usta ćemo koristiti... Ovo je lipstik u stiku. To se izgleda ovako. I još samo za kraj ću koristiti. U ovoj ovdje gdje sam stavila kao kontur, uzet ću ovu ovdje najsvjetliju, to je najviše ima šljokica i nju ću staviti kao highlighter. Sada ćemo vidjeti kako će moja mama nahminkati moju drugu stranu, tako da jedva čekam. Koristimo puder koji će mama nanijeti na moju lijevu stranu lica. I usput zanemarite ovo na mome uhu. Jučer sam bila na trenu na odbojci i malo sam zapela od žicu, tako da mi se sad poplavilo, ali puste to, nema veze. Uglavnom, sad će mi mama nanijeti puder. Thank you.
iskreno, moje mišljenje o maminom oku je da izgledam kada sam u cirkusu. Ja sam iskrena, jer ovo je malo previše boja po mene. Ovo je moja strana. Ovo je mamina strana. I u komentaru nam napišite čiji vam look bolje izgleda. To bi bilo sve za ovaj video. Nadam se da vam se svidio. Ako vam se svidio, nabacite like. Subscribeajte se na moj kanal. Zapratite me na Instagramu, link u opisu videa. I to bi bilo sve. Pozdrav! Moje ime je Ivana. Riži, makni, stopaj! Ti trebam crtat. Ti znaš da ćeš ti ovo izredat. Ja moram ovo pokrati jer ovo najveći na... To pa je video. Stopaj tren. Sada će to, sad će mi glavu istres. Bolje iz bliza. Idemo dalje. I sada, ne znam trenutno šta radi, samo znam da ću mi oko iskopat. Šalim se. Imamo crvenu, a ovoga ona će koristiti. Sada ponovno kreće bez ikakvog reda. Dakle, sjetnjava obrve sjetnjava. Super. I sada će nacrtati s ovom olovkom za usta. Rana. I gotove smo! Idemo na paratić, bolje to ti ovo. Možda nacrtati na paratić.
U vrape na ušima. Mama, da tebe šminka jednostavno ja jednu ti ne bi morali od prilike ti tak ne može na žilu nastregla. Šuti. Što srama si, ostav mi ovdje za kobrvo. Ne povlačim ako mogu samo majicu. Zatim se odavde dozoriti. Ne vidim se pod vrata kako je.